Doživjeti Salamone, s gotovo 1000 otoka, treći najveći arhipelag Južnog Pacifika. Nemoguće je bez one prve nelagodne primisli na strašne, najkrvavije bitke Drugoga svjetskog rata u planinama, džunglama i močvarama Guadalcanala. Kad su Japanci, osvojivši taj najveći otok Salamona na pragu Australije, počeli 1942. na Guadalcanalu graditi zrakoplovnu pistu, Amerikanci su odlučili da ih pošto poto izbace, makar i na nož. Zauzevši sjeverni dio otoka 1943. nastavili su japanski posao za svoje potrebe. Spustili smo se na današnju pistu tog slavnog aerodroma, dograđenu kao produžetak izbombardirane ratne. Zračna luka Guadalcanala nazvana je Henderson, prezimenom ovdje poginulog proslavljenog američkog pilota. A posvud oko nje, kao relikti, još stoje japanski protuzrakoplovni topovi, sada u mirnom susjedstvu sa spomenicima brojnim savezničkim marincima i zrakoplovcima, palim u borbama za ovaj dragocjeni komad ravne ledine. Ratni kontrolni toranj, sklepan tako prozračno da bolje odolijeva bombama, ostaci izrešetanih zrakoplova i ostala željezarija ostavljeni su, čudno ali istinito, kao danas najprivlačniji razlog dolaska bijelih i žutih turista na Guadalcanal. Posvud oko Hendersona, ako razgrnete šikaru, možete naći kakav još neotkriveni vlastiti fototrofej, pogađajući je li japanski ili američki. A samo nekoliko kilometara dalje, život kao da se nije promijenio od vremena najopasnijih kanibalskih otoka Pacifika. Nadomak glavnog grada još postoje dolo, kolibe sagrađene visoko u krošnjama drveća, kao najbolja zaštita od napada neprijatelja. No tekstasali dječaci radije se kite, umjesto tradicionalno zubima morskih pasa i veprova, ovovjekim zubima stranaca, kojih još uvijek ima na pretek. Obala velikog sjevernog zaljeva s uvjerljivim razlogom Iron Bottom Sound, odjek željeznog dna, kilometarski je niz olupina brodova, desantnih čamaca i amfibijskih vozila. U sredini tog zaljeva, gdje je u borbama potopljeno 70-ak, što savezničkih, što japanskih ratnih plovila, 1950-ih osnovan je novi glavni grad Salamonskih otoka, Honiara, umjesto sasvim razorenog Tulagija. Staro domorodačko ime, Nahoniara, iz vremena jedrenjaka, koje znači prema istočnim trgovačkim vjetrovima, dobro označuje i današnju luku, središnju točku pomorskog prometa prema istočnim i jugoistočnim Salamonima. A ovim maštovitim brodovima iz domaćih radionica do 800 km daleke najudaljenije salamonske otočne skupine Temotu plovi se i tjedan dana. Na ovom ratnim betonskim ježevima, zaštićenom neuglednom sidrištu za jahte, baš na plaži današnjeg najvećeg honijarskog hotela, 1568. iskrcao se španjolski pomorac Alvaro de Mendana, prvi bijelac koji je otkrio otoke i nazvao ih po kralju Salamonu. Kao znak španjolskog posjeda, ovdje je zabio veliki drveni križ, po kojem se mjesto zvalo Point Cruz, kao i današnji egzotični jaht klub. Honiara je neobičan grad. Dugačak 10 km, sa samo duž obale razvučene dvije glavne ulice i nekoliko kratkih poprečnih. Ima manje od 30.000 stanovnika, pretežito državnih službenika, i poput magneta privlači mlade otočane koji ovdje uglavnom ne mogu naći posla. Najzanimljiviji dio prijestolnice je oko pola kilometra dugačak Chinatown,
Kineska četvrt malih orijentalnih trgovina podignutih na stupovima s obveznom drvenom verandom. Kineski trgovci koji su ovamo došli za Amerikancima, ovdje domaćim Melanezijcima, kojih je više od 90% zemljoradnika, jeftinije od robnih kuća prodaju sve potrebno za život. A to je šarena tropska odjeća i sandale iz Tajvana i Hongkonga, tajlandska riža, pa šećer, sol, začin i petrolej, uz poneki šivači stroj, bicikl i tranzistor. Na ovim poljima nižeg, sjeveroistočnog dijela Guadalcanala i Japanci i Amerikanci su za vojne potrebe uspješno uzgajali rižu. No domoroci, tradicionalno navikli samo na jednostavni uzgoj taroa i jama, zapustili su uzgoj riže, koji zahtjeva težak rad i navodnjavanje. Već kilometar dva od obale počinju i danas većinom nedostupna razlomljena vulkanska brda, šikara i džungla. Iznajmljenim džipom krenuli smo u planine, po kolotrazima koje su prvi probili Ameri za dovlačenje topova na strategijske visove. Na skrovitim mjestima, koje je bilo najlakše braniti, stisnuta su seoca sa samo nekoliko koliba, točnije obiteljske zajednice od 30 ljudi, u kakvim još danas živi većina od ukupno 290.000 Salamončana. Njih 93% su Melanezici, a 4% Polinežani. Njihovim miješanjem, kojem su malo pripomogli i Ameri, rođeni su prilično brojni Albinci, svjetle puti i neobične plave i crvenkaste kose. Složenica Melanezijan nastala je od domorodačkih riječi melas, crni čovjek, i nesos, otočanin, a ti ljudi uglavnom žive u unutrašnjosti otoka. Kasnije pristigli Polinežani, polis nesos, ljudi s mnogo otoka, vični plovidbi i ribarstvu, naselili su obale i male koraljne otočiće Salamona. Povjesničari vjeruju da su prastanovnici došli dijelom iz Azije, preko Indonezije i Papue, oko 4000 godina prije Krista, a 2 milenije iza njih kao Austronezici iz područja današnje Nove Kaledonije. Zapadna strana Guadalcanala još je slikovitija i teže pristupačna od istočne. Salamonski otoci, dio pacifičkog vulkanskog vatrenog prstena, oblikovani su brojnim erupcijama i seizmičkim kataklizmama. Kako su Salamoni najrjeđe naseljeni arhipelag na Pacifiku, međusobno vrlo udaljeni zaseoci sasvim su izolirani rijekama, gotovo 2500 metara visokim planinama i džunglama. Tako na 160 km dugačkom i 50 km širokom otoku 70.000 stanovnika govori 19 različitih lokalnih jezika, a sporazumijevaju se na pidžinu, mješavini najčešćih engleskih i domaćih riječi. Najvažniji izvozni proizvodi, uz nešto plemenitog drveta i minerala, još uvijek su kokosov orah, konopi i kopra. Kopra, cijenjena sirovina u prehrambenoj i kozmetičkoj industriji, iz koje se dobiva kokosovo brašno, margarin i ulje za sunčanje, još se proizvodi na način iz 19. stoljeća. U donjem dijelu takve sušionice tinjaju cijepanice i orahove ljuske, ponegdje već u ložištu izrađenom od benzinske bačve. A gore se polako suše kriške izrazanog bijelog kokosovog mesa. Uz jedva 80 godina od početka uvođenja kršćanstva, otočani su u ovakvim malim plemenskim zajednicama sve do Drugog svjetskog rata živjeli kao animisti, časteći pretke ljudskim žrtvama. Lov na ljudske glave, pa i ljudožderstvo, bili su čest način ponižavanja neprijatelja. Pojesti protivnika, prema starom vjerovanju, značilo je prisvojiti njegovu snagu i znanje
i tako postati još uspješniji u poljodjelstvu, lovu, ribolovu i ratovanju. Uz to, ljudožderstvom su se liječile bolesti i otklanjale ozljede. No Salamončani, lovci na glave, i sami su često bili lovina beskrupuloznih europskih trgovaca robljem. Od početka 19. stoljeća hvatali su ih na prijevaru i prodavali za rad na plantažama i u rudnicima Australije i Fidžija. Prema ovdašnjem vjerovanju, ako pojedinac učini nešto ružno, krivo je cijelo pleme. Zbog trgovaca robljem stvorena je opća mržnja prema plemenu bijelaca, pa su cijele grupe misionara sve do 1860-ih bile pobijene i pojedene. Britanija je proglasila protektorat nad cijelim Salamonima tek 1898. i usprkos brojnim tabuima koji vrijede još i danas, donekle smirila najopasnije otoke Pacifika. Na Guadalcanalu, na kojem je i sada tabu prolaz javnim putem bez dozvole nekadašnjeg vlasnika zemljišta, prilike su se znatnije promijenile tek invazijom Amerikanaca 1942. U močvarama i džunglama kod Vilua, na sjeverozapadu otoka, među marincima koji su se u vodi do pasa hrabro borili protiv fanatičnih Japanaca, bilo je dosta crnaca. Domoroci su uočili da ih ostali vojnici u svemu smatraju ravnopravnima. Tako su upoznali novo pleme bijelaca, drugačije od kolonijalista i Japanaca, koji su crnopute domoroce također koristili kao ratne robove. Na mjesto japanskog vojnog logora Tambea na obali odjeka Željeznog dna nedavno je podignut niz bungalova za turiste, ljubitelje ratnih uspomena. Taj novi logor u džungli, tik uz močvaru, poprište najžešćih borbi prsa o prsa, dotjeran je unutar ograde u tropski cvjetni vrt. Namijenjen je uglavnom ratnim veteranima, savezničkim i japanskim, koji ovamo dolaze s djecom i unucima kako bi im pokazali svoj dijelić povijesti najkrvavije bitke za prevlast na Pacifiku. Gotovo svi mladi dolaze s ronilačkom opremom. Na dnu željeznog odjeka do sad je već pronađeno 65 potopljenih japanskih i američkih ratnih brodova. Na obali najprije treba otkupiti tabu plaćanjem kompenzacije domaćem vlasniku za prijelaz preko njegovog zemljišta. Zatim se možete prepustiti uzbuđenju vlastitog otkrivanja još neke dosad nezabilježene olupine skrivene među koraljima. Čudna je istina da je trenutačno najveća turistička atrakcija istodobno i najveći rudnik starog željeza na Guadalcanalu. Očekujući japansku invaziju, gotovo svi kolonijalni plantažeri u panici su napustili Guadalcanal. Jedine savezničke snage, koje su ih hrabro dočekale, bilo je 12 otočnih dragovoljaca pod vodstvom jednog australskog časnika. Iz već spomenutih razloga, domoroci su se dragovoljno masovno pridružili američkim marincima. Boreći se uz njih ili radeći u vojnim bazama, poginulo je 20.000 otočana, pola stanovništva Guadalcanala. U blizini nekadašnje japanske baze kraj Vilua memorijalni je ratni muzej i groblje, koje sad zajednički uređuju američki, australski, novozelandski i japanski veterani. Američki desant na Guadalcanal, potpomognut salamonskim dragovoljcima, koji su bili pravi specijalisti za borbu hladnim oružjem u džunglama, bio je prva saveznička pobjeda u ratu na Pacifiku.
Već početkom 1943. Ameri su zauzeli veći dio otoka. Japanci su iz obližnje baze Tambe brodovima izvukli posljednjih 10.000 elitnih marinaca, koji su im nužno trebali drugdje. No nekoliko tisuća fanatičnih bojovnika povuklo se u džungle i planine, boreći se sve donedavno. Zadnji iznemogli japanski vojnici, ne znajući da je rat davno završen, predali su se tek 1978. Nakon nostalgično-turističkih oživljavanja ratnih uspomena, treba za supruge i veliku djecu organizirati doživljaj stare egzotike Salamona. Kad pripremi domorodački ručak, žensko osoblje Tambea Kempa površno se kostimira i otpleše nekoliko starih obrednih plesova. Ameri su omiljeni kod Salamončana. Kad su 1945. napuštali Guadalcanal, domoroci su ih usrdno molili da se vrate, u nadi da će zamijeniti britanske kolonijalne gospodare. Jer Amerikanci su ih smatrali ravnopravnim suborcima u ratu i odlično ih plaćali u naturi, hranom, odjećom i oruđem za rad u vojnim bazama. Uz to, ostavili su im u napuštenim hangarima gomilu razne robe. Uz kršćanstvo tako se pojavila i nova vjera, nazvana cargo kult, koju još ispovijeda oko 6% domorodaca. Treba samo imati veliko skladište i darovi s neba zrakoplovima dolaze. Sjeveroistočno od Guadalcanala vrlo je razvedeni 200 km dugačak otok Malaita. U njegovim plitkim koraljnim lagunama izrađeni su deseci umjetnih otočića kao najbolji način obrane od divljih planinskih plemena. Najbolja veza s ostalim Salamonima i na Malaiti je kratki travnati airstrip. Japansko-američka pista izgrađena još u ratu i kasnije dotjerivana. Uz kraće makadamske putove, veze duž otoka uglavnom su moguće samo morem i rijekama. Tako smo stigli do najvećeg i najzanimljivijeg sela Lilisiane, smještenog na ušću rijeke Quaibale. Ta osebujna malaitska Venecija izgrađena je na uskom rtu, dijelom na morskoj plaži, dijelom na odvojcima rijeke, pa su tako glavne ulice u selu vodene. Velike od bambusa i lišća pletene obiteljske kolibe na visokim su stupovima, zbog morske plime i riječnih poplava. Tako je domišljato istodobno riješen problem pitke vode, kupaonica, kanalizacije i veza s ostatkom svijeta. Na jedinoj kopnenoj seoskoj aveniji teče cijeli društveni život Lilisiane. Ovi Malaičani većinom su potomci prije 4000 godina doseljenih polinezijskih ribara, a dijelom mješanci s većinskim ratničko-ratarskim plemenima koja žive u unutrašnjosti otoka. Žene se tetoviraju, neke puše i lule, a muškarci, prava rijetkost na Salamonima, rado se bave i djecom. No poslovi su, kao i kod ostalih Melanezijaca, strogo podijeljeni. Žene odgajaju malu djecu, rade sve poslove u kući i donose vodu. Dužnost muškaraca je da sagrade kuću i obiteljske čamce, te ribolov i rad na polju ako ga zajednica ima negdje izvan sela. Kao i drugdje na Južnom Pacifiku, kuha se na u zemlji iskopanom umuu, s na vatri usijanim kamenjem. Uz ribu glavna jela su taro, jam, hljebovac, pečene banane i naravno kokos.
Za ostatke se pobrinu mlade svinje, najomiljenije kućne životinje. Piroga je najvažnije oruđe plemena Lau koje živi na obalama i umjetnim otocima Malaite. U skladu s najboljim polinezijskim tradicijama, Lau muškarci, samo s običnom i posebnom poprečnom sjekirom, za 10 dana iz jednog debla istešu savršeno pravilnu pirogu. Bez ikakvog nacrta i mjerila, u jednom komadu, s najsitnijim pojedinostima, poput oslonaca za klupe. Velika većina od 50.000 stanovnika Malaite pripadnici su planinskih plemena Kvara i Kvajo. Sve do 1930-ih zloglasnih ratnika i lovaca na ljudske glave, zbog kojih se ni naoružani Europljani nisu usudili dublje u buš, u šikaru. Za 10.000 miroljubivih Laua, koji nisu bili ljudožderi, najbolja obrana bila je voda, koje planinski ratnici, neplivači, nisu bili vični. Tako još i danas. Dječaci uz očeve, a djevojčice uz majke, od najmanjih nogu uče živjeti na vodi. Donekle iz istih razloga, a i zbog praktične kanalizacije, na vodi se uzgajaju i svinje. Osim što su jedini izvor mesa kod malaitskih plemena, imaju i važnu ulogu novca kojim se kupuju žene. Na tlu, ispod poda većine obiteljskih koliba u Lilisijani, male su radionice za izradu i danas vrijedećeg novca iz školjaka. Veće školjke razbiju se na manje komadiće, naporno bruse u pravilne kružiće i probuše primitivnim svrdlom načinjenim od vrlo tvrdog kamena. Nanizane u raznim bojama na uzice postaju novac. Približno 2 metra dugačka niska sa stotinama takvih novčića predstavlja jedinicu tafulija, vrijednu približno $200. Najmanje 5 takvih tafulija potrebno je da bi se izravno kupila nevjesta. Ili 5 uhranjenih svinja koje se zatim mijenjaju za ženu. A da se izradi sav taj novac nakit kojim se okiti nevjesta prilikom sklapanja braka, potrebno je 7 godina rada. Malo podalje u rijeci je posebno izgrađena prilično nedostupna kućica u kojoj mladi, neometani od znatiželjnika, mogu iskušati pokusni brak. Da kasnije ne bude problema oko sklapanja ugovora vrijednog 5 svinja ili $1000. Ako mladić želi ostati slobodan, može kupiti djevojku i samo na mjesec dana. To će ga stajati 1 tafuliju manje vrijednih školjaka crvene boje. Sa seoskom učiteljicom i radoznalom djecom, koja se danas više ne boje stranaca, krenuli smo u močvarnu džunglu blizu Lilisijane da nam pokažu što im sve ona daje za život i igru. Mnogo se radije kupaju u ovom jezeru nego u moru puno morskih pasa, s kojima su inače u prijateljskim odnosima. Malaičani vjeruju da u morskim psima žive duhovi njihovih predaka, pa ih određenih dana časte hranom. O toj i sličnim legendama, pa i o kiši dobročiniteljici, koju znaju i na pidžin engleskom, govore i njihove pjesme. Džungla im daje drvo za loženje i razne divlje jestive plodove, koje od malena nauče razlikovati. U mangrovim močvarama povezanim s morem živi posebna vrsta krokodila kojoj ne smeta slana voda, pa tu treba dobro otvoriti oči. Brojne zmije
Srećom su neotrovne, a neke veće guštere ukusnog mesa otočani love kao poslasticu. U bistrim izvorima i potocima nema krokodila. Tu se bezbrižno možete okupati nakon pohoda kroz močvaru i okrijepiti kokosom. Opazili smo da djeca ovdje žvaču i koru zelenih oraha. Brojne riječice u džungli još uvijek su jedine prometnice koje povezuju Lilisijanu sa okolicom. Uzvodno od sela, žene doveslaju pirogama da operu posuđe i rublje u najčišćoj vodi, a nizvodno se spuštaju i s usput ubranim plodovima ili drvom za loženje. Život plemena Lau na obalama Malajite još uvijek je praiskonski život s prirodom na vodi. Velikom pirogom odlazimo u još veću pustolovinu, u život na umjetnim otocima Langa Langa i Lau Lau lagune.